tome svjedoci. A sjećamo se na Veliki petak, kad smo muku slušali, tri puta je kraj vatre dok se grijao, zanijekao da poznaje toga gospodina. Vidio je naime kako ga tu, kako ga krune, kako ga ponižavaju i ljudski gledano prepašec. Ljudski gledano sasvim razumljivo. Ali nakon duhova, osnažen Božijom snagom, Petar ustaje i navješćuje Židovima. Vi ste ga ubili, ali mi smo tome svjedoci, Bog ga je uzvisio. A evo u ovom trenutku procesa zaključavaju se, zdvajaju, sve im se okreće u glavi. A Židovi s druge strane osiguravaju grob sa stražom da ne bi slučajno tko god došao od njegovih, ukrao ga, pa onda kazao uskrsnu. Vidjeli su naime da je umrlo na križu, bili svjedoci toga. Probolimo srce